Pozdrav, dragi gledatelji, vama, ali i kolegi Daliboru Kasaču koji je na zasluženom godišnjem odmoru, pa ću vas ja voditi kroz ovo tjedne sportske minute. Pred vama je još jedan sportikos u kojem ćemo se prisjetiti ovog velikog uspjeha naše nacionalne vrste. No i nogometni klub Osijek započeo je svoju europsku avanturu nakon uspješnog prvog pretkola u kojem je pređen Petrokub iz Moldavije. U drugom kolu čeka slavni Glasgow Rangers, a utakmica prva je već u Gradskom vrtu, sad u četvrtak. No razgovarali smo i s Ivanom Horvatom, koji se iz Bugarske Stare Zagore s prvenstva Balkana vratio s još jednim zlatnim odličjem. Ostanite s nama. Nakon što je u prvom pretkolu Europske lige naš nogometni klub Osijek uspješno preskočio protivnika iz Moldavije Petrokub Hinčesti, u drugom pretkolu Europske lige čeka veliki i slavni Glasgow Rangers. Prva utakmica, kako smo već sad rekli, je već na rasporedu već ovog četvrtka u Gradskom vrtu, a mi smo se ovog prije podneva zaputili do Wilsonove ulice, gdje smo popričali s nekoliko aktera te nove velike utakmice, a nekoliko svojih minuta poklonio nam je i sportski direktor nogometnog kluba Osijek, Alen Petrović. Uoči utakmice protiv velikog Glasgow Rangersa u četvrtak od 20:45 u društvu smo s Mirkom Marićem, najboljim Osijekovim strijelcem u prošloj sezoni, od kojeg naravno puno očekujemo i ove sezone. Već je to potvrdio i onoj prvoj utakmici protiv Petrokuba u Moldaviji, prvi postignut gol odmah u prvoj službenoj utakmici. U kakvom raspoloženju momčad dočekao je veliki, još jedan veliki susret na Gradskom vrtu u četvrtak? Pa mislim da je najvažnije da smo prošli Petrokub, vidjelo se da su oni u natjecateljskoj formi, što mi još nismo, ali kažem najbitnije da smo to pobijedili i sada idemo mirne glave igrati pod Glasgow Rangersa. Biće to spektakl, nadam se da će doći što više navijača i da će uživati. Kako je bilo protiv Petrokuba? Ono što si rekao, vidjelo se da su oni na tjecateljskoj formi, bilo je dosta mučenja, čak možda je imalo panike pred kraj utakmice uzvrata ovog u Gradskom vrtu. Pa sigurno nije bilo lako, znali smo mi od početka da neće biti lako, da je to dobra ekipa, ali eto, sreća, tamo smo zabili taj gol, nismo izgubili, onda je sve bilo lakše na domaćem terenu i mislim da smo još jako dobro utakmicu bili tu. Možda treba zabiti koji gol na početku, zabili smo gol na vrijeme i da smo iz jedne greške primili gol i nakon toga možda nam je malo ušla panika među naše redove, ali kažem, na vrijeme smo zabili taj drugi gol i mogli smo privesti utakmicu u kraju, ali normalno, mi to uvijek znamo na svoj način, odio smo malo u tu završnicu u napetost i sreća je to, nismo primili taj gol i kažem, najvažnije da smo mi pobjedili. Sada, nakon ovoga će biti sve puno lakše. Kako je trenirati i pripremati se za ove utakmice kada, ja vjerujem, je li vama još uvijek u slačionici nekako u glavi ovaj veliki uspjeh hrvatske reprezentacije ili vam je to možda i dodatni podstrek, dodatan motiv da i na ovoj klubskoj razini, u konkretnom slučaju NK Osijek, napravi nešto veliko ponovno i ove sezone u europskim natjecanjima? Pa sigurno da je motiv, ali eto, Hrvatska igrala polufinale tamo večer prije naše utakmice, svi smo to gledali, svi smo se tu i navijali, istrošili se, sigurno da nakon toga nije baš najlakše prebaciti se na ovo, ali profesionalci smo, znamo šta moramo raditi i kažem, to nam sigurno motiv veliki da mi nastavimo njihovim stopama, jer smo nam pokazali da je moguće iz HNL-a, iz Hrvatske otići do samog svjetskog vrha. Kakva je atmosfera u slačionici uoči početka ove nove sezone i neka nova lica? Slačionica je sigurno, atmosfera je odlična. I ja nisam došao davno, prije 8-9 mjeseci. Stvarno, čini sam došao, svi smo je primili vrhunski, od stožera do svih igrača. I tako da mislim da je u novim igračima što su došli da nije nikakav problem priviknuti se. U četvrtak vas čekaju veliki Glasgow Rangers i po svemu, zapravo statistički najuspješniji klub u svijetu, sa najviše osvojenih trofeja, ipak klub koji je prošao svoju kalvariju u proteklih sezona, no klub koji na klupima velikog Stevena Gerrarda, pripremate li se za njih, razgovarate li o njima, jeste li možda već gledali neke njihove utakmice, možda ove protiv makedonskog Škuplja u prvom pretkolu?
Pa sigurno dolazi veliki klub, veliko ime na klupi, ali to sigurno da nije klub koji je bio prije 10 godina, to je sasvim novi klub i mislim da mi imamo svoje šanse da ćemo to pokazati. Isto tako smo prošle godine izbacili PSV-a, bili nadomak skupina Europske lige, tako da sigurno nismo bez šansi, naravno se pripremamo za njih, da znamo koje su njihove prednosti, koje su njihove mane. Gledali smo nešto i ove utakmice što su igrali protiv Škupija, tako da mislim da stvarno imamo dobre šanse. Da, imamo sad onaj klasičan problem, Europa se zahuktava, uskoro počinje i prvenstvo, vjerojatno ne može biti atraktivnijeg protivnika u prvom kolu, Hajduk dolazi na gradski vrt. Je li se već razgovaralo o tome ili je fokus za sada samo na Rangersima? Pa iskreno za sada se još nije razgovaralo o Hajduku, idemo utakmicu po utakmicu, tako da je prva utakmica Glasgow Rangers i 100% smo mislimo u njoj. Tvoja neka osobna očekivanja za ovu sezonu, prošlosezonski najbolji strijelac, uzmemo li u obzir utakmice i prvenstva i Kupa Hrvatske, kakva su očekivanja ove sezone? Mnogo se od tebe očekuje, evo sad si se nekako isprofilirao kao prvi napadač u klubu. Pa dobro, sigurno da imam dosta visoka očekivanja, mislim da sam drugu polusezonu odigrao dosta dobro i cilj mi je samo nastaviti igrati tako i naravno da Osijek pobjeđuje i da se prvo približi samo vrhu HNL-a. Mi to isto naravno svi želimo, još možda za kraj. Jesi li zadovoljan životom ovdje u Osijeku? Ipak još uvijek nova sredina, rekao si sam, došli si tu prije 8-9 mjeseci. Pa što se tiče Osijeka imam stvarno samo sve pohvale. Mislim da je, pošto sad iz Hercegovine, mislim da je ovdje stil života sličan kao dole. Pa, kakav je to stil života? Laganini, ha? Pa Laganini. Pa mislim da sam se stvarno i dobro priviknuo. S nama je jedan novopečeni prvotimac bijelo-plavih, s nama je Daniel Lončar, čovjek koji je prošle sezone trčao po travnjacima, treće HNL, u četvrtak te čekaju veliki Glasgow Rangersi. Jesi li očekivao u takvom kratkom zapravo razdoblju u roku da ćeš dobiti priliku zaigrati za prvu momčad nogometnog kluba Osijek? Pa naravno da nisam očekivao, izborio sam se na pripremama, naravno da je velika razlika između treće lige i prve, ali sve to sa vremenom dođe, tako da će biti sve lakše i lakše s utakmicama. Možeš li usporediti možda ove trećeligaške ekipe s ovim Petrokubom s kojim ste igrali moldavskim jel, u prvom pretkolu, imali tu neke prevelike razlike ili je već ovo bila neka stepenica malo više u odnosu na ovo gdje si igrao do sada? Pa naravno da je bila stepenica više, velika razlika između Petrokuba i trećeligaških ekipa. Naravno tu se radi o jako dobrim igračima, dok trećeligaške vjerojatno većinom su stari igrači ili naprimjer mlađi igrači koji se žele izboriti za nešto više. Ovo je sad korak više, četvrtak. Glasgow Rangers je najuspješniji svjetski klub po broju osvojenih trofeja. Ima li straha ili bar one neke pozitivne treme? Ma nema straha, treba se opustiti i igrati kako znamo. Pripremali smo se za to zadnjih par mjeseci, tako da smo spremni i da čekamo tu utakmicu. Bio si u nekim kombinacijama za prvu momčad već u prošloj sezoni, ali nekako više kao alternacija na ovim bekovskim pozicijama. Sada si na poziciji stopera, je li to ono gdje se najbolje osjećaš ili... Pa da, mogu više podijeliti se, mogu desno boka, mogu i stopera, tu i tamo zadnjoj veznog, ali eto, stoper mi najviše paše, tu sam se izborio i za sad igram. 60-ak ljudi je bilo u Moldaviji, kohortaša, podrške navijača, Osijeka, ovdje ih se skupilo više od 3000, pretpostavljam da će u četvrtak stadion goriti, da će ih biti znatno više od toga. Je li to možda dodatan motiv u cijeloj priči? Pa naravno da je, puno nam je značilo što su bili s nama u Moldaviji, tako da ih očekivamo sada još u većem broju u Osijeku na gradskom vrtu. Neka tvoja osobna očekivanja od ove sezone, pretpostavljam da to sigurno zadržavanje mjesta u prvoj momčadi. Pa naravno da mi je to prvo cilj, ali naravno da sad želimo izvući pozitivan bar rezultat u Osijeku, tako da se možemo još nećemo nadati protiv njih tamo u Škotskoj i naravno da budemo među prve dvije ekipe u HNL-u. Prve dvije? Naravno. Čestitam. Znači uvijek treba težiti i što više. Tako je, da. Rijetko imam priliku razgovarati s nekim ko je toliko viši od mene, ali nakon Daniela Lončara predstavljamo vam i drugi dio ovog novog Osijekovog stoperskog para za ovu sezonu. S nama je Stjepan Radeljić, fresh from Stuttgart, što bi se reklo. Stjepane, dobrodošao u Osijek. Kako se osjećaš? Kakvi su prvi dojmovi? Pa evo, hvala prvo na dočeku i na svemu. Pa evo, dobro se osjećam, dobro ide za sad. Svi su tu momci, mi pomažu koliko god treba. Također treneri, stručni štab, tako da sam prezadovoljan što sam tu. Dobro su te primili svi? Da, sve super.
Čini mi se da, ne znam, u ove dvije utakmice protiv Petrokuba teško da koja lopta ova visoka nije bila tvoja. Je li to ujedno i najveća prednost tvoja i što još možemo očekivati od Stjepana Radeljića? Pa da, može se reći da je to moja velika prednost, jer na ovu visinu mogu reći da imam i dosta dobar skok. Tako da, ništa, ja ću se truditi da svaku utakmicu dobro odrađujem, da se dokazujem treneru i vidit ćemo. Veliki Glasgow Rangersi čekaju u četvrtak, kakva su očekivanja, imali strah, imali treme? Pa da, dolazi nam Glasgow Rangers, mislim da je to klub sa velikom povijesti i mislim da je ovo prvo dobro za navijače, za grad Osijek što se ovo događa tu i mi ćemo se maksimalno spremiti, odradit ćemo to najbolje što znamo i eto, to je to. Što Bog da. Da, baš tako. Osijek fans already love you. Osječki navijači već te vole, zbog tvoje brzine i svega onoga što si pokazao u prvoj utakmici. Bio je to nevjerojatan osjećaj, dobiti takvu podršku navijača već od prve utakmice. Mene to nevjerojatno napunilo samopouzdanjem i značilo automatsku prilagodbu novoj sredini i ekipi. Kada volite, onda dajete i sve od sebe. Kako sam osjetio puno ljubavi, planiram ju i uzvratiti, dajući još više od sebe u svakoj budućoj utakmici, počevši od Rangersa u četvrtak. Zasigurno od medija najtraženiji čovjek nogometnog kluba Osijek posljednjih dana, sportski direktor Alen Petrović. Sportski direktor, ima li što novo? Biće. U idućih dan, dva riješit ćemo, mislim, stopera. Radimo i eventualno na poziciji ljevog beka, jer najavljeno, svi znaju da Borna Barišić, vjerojatno nećemo ga uspjeti zadržati do kraja prelaznog roka, koji je iskreno dug i želili bi što duže biti kompletni u ovim evropskim natjecanjima i u prvim kolima. Tako da, što se tiče ove pozicije stopera, mi za ne to sada najvažnije. Je li to igrač sa vaše A, B, C ili D liste? Često spominjete ta lista. Pa nema tu liste. Nama je uvijek prvi izbor hrvatski igrač, onda eventualno ako ne uspijemo na tom našem području, naš igrača, onda idemo ka drugim rješenjima. Jer mi Hent je bio prva opcija, na primjer, znam predočim kako to funkcionira, da nismo uspjeli njega dovesti, doveli bi sljedećeg. Nisu to nikakve liste, to je jednostavno naši izbori kao nekakve prve opcije. Nekad uspijemo dovesti to prvo rješenje, nekad i ne. Ovaj stoper koliko je blizu nogometnom klubu Osijek, možemo li nešto više znati, radili se o domaćem igraču, strancu, kojeg lige, imali očitete? Ne možete još ništa znati, ali pustite da odradimo to u miru kao uvijek do sada i da objavimo. Znam da su navijači nestrpljivi, ali radimo na tome i želimo biti još bolji. Još koji dan znači strpljenje? Pa ne kažem, ovih dana, do možda već do Glasgowa. Nakon MM-a, dakle Mirka Marića, s nama je još jedan MM i M. Mogli bi reći Marija Mihić Miha, klubski glasnogovornik, koji će nam u odsustvu poslovnom spriječenog obavezama trenera Zekića malo približiti ovu utakmicu koja nas čeka u četvrtak. Kako je stanje u momčadi, vjerojatno sve najviše zanima. Što je s Miletom Škorićem i Gabrielom Bobanom? Prije svega pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Osječke televizije. Među njima je puno navijača i simpatizera Osijeka, pa je evo zadovoljstvo prenijeti neke aktualne informacije. Nažalost nismo kompletni, jer kažem nažalost da jesmo, sasvim sigurno da bi Osijek bio u stanju ponuditi još i nešto više, što naravno ne znači da to ni ovako neće biti dobro. Nadamo se svi jednoj sjajnoj prezentaciji u četvrtak, jer treba će nam upravo takva razina igre da bi Osijek ostvario rezultat kojega svi priželjkujemo. Neće biti Ejupija i Grezde, to je jasno od prije. Grezda bi trebao početi trenirati za možda dva tjedna. Što se Ejupija tiče, on još uvijek čeka kontrolu nakon koje će biti jasnije kada bi mogao početi bilo što raditi. Evo, Grezdu ćemo ipak nešto ranije dočekati. Grgić se vratio treninzima i to je ohrabrenje, jer nam apsolutno treba upotrebljiv igrač na više pozicija. Ne vjerujem da će Gabriel Boban, kojemu čestitam rođendan, i njemu i bočkaju jer ga slave upravo ovoga ponedjeljka. Ne vjerujem da će on biti spreman, prejak je to bio udarac u stopalo i on je na terapiji, tek u srijedu ide ponovno na još jedan pregled, tako da mislim da je
to nemoguće očekivati da bi on možda sa samo jednim treningom ili bez jednog treninga mogao nastupiti u jednoj tako važnoj utakmici posebice, jer osjeća bolove posljedice onog starta protivničkog igrača iz Petrokuba. Vedrija je situacija s Miletom Škorićem, on ima problema s aduktorom, također je na terapiji, sutra će početi trenirati i vjerujem da će on biti u momčadi. Isto svi znamo koliko nam Mile znači, zamjenik kapetana, može na stopera, može u vezni red, na treneru je da odluči. Ostali su spremni i nema nikakvih problema, nadam se po tom pitanju da ih neće ni biti do četvrtka i početka utakmice. Osječka publika brzo je našla novog ljubimca, Ezekiel Zeki Henti, Juri po onoj strani, ko nenormalan. Pa mi smo znali otprilike da su njegove osobine i igračke karakteristike prvenstveno vezane uz eksplozivnost, brzinu, uz činjenicu da je iznimno jak i neugodan za čuvanje, i to je srećom pokazao protiv Petrokuba. Reakcija publike je dala do znanja da ljudi vole takve igrače koji donose i stvaraju razliku na terenu, i jedva čekamo četvrtak da bi i Ezekiel i svi ostali bili na svojoj top razini, a kad je Osijek u takvom izdanju, onda i bolji klubovi od Rangersa znaju kako neugodni mogu biti bijeloplavi. Znam da je pitanje deplasirano, ali možda nam ipak nešto otkriješ, jer vjerujem da to navijački puk dosta, čak vjerojatno i najviše zanima. U odnosu na prošlu sezonu ostali smo bez Mateja Barača, ozlijedio se Mile Škorić, Goran Milović, nažalost, istekla je posudba. Ulazili smo u utakmicu protiv Glasgow Rangersa s dva mlada, neiskusna stopera koji možda imaju pregrš potencijala u sebi. Mala kocka je, radili se barem za ovo prvenstvo na dovođenju neke pojačanja, prvenstveno u toj zadnjoj liniji. Mi moramo vjerovati u ovu dvojicu igrača, oni su dobili šansu i ne samo da su je dobili, oni su je zaslužili svojim radom kroz pripremno razdoblje, obojica, i djelovali su zaista dobro tijekom onih provjera koje je Osijek imao u Austriji, a to su bile jake utakmice, i oni su tada položili ispit. Uostalom, mi imamo ovo što imamo i trenutno je realno zaočekivati da će taj stoperski tandem zaigrati i protiv Glasgow Rangersa u četvrtak navečer u Gradskom vrtu, što ne znači da se ne radi na pojačanjima. Možda već ovih dana neko od tih pojačanja bude i realizirano, ali ako smo govorili o riziku stavljanja mladih igrača u jednoj tako važnoj utakmici, nije li još veći rizik staviti igrača koji je tek došao u Gradski vrt, koji ne zna niti jednog su igrača, pojavio se u slačionici, ma registracija bi mogla biti na vrijeme obavljena, ali s jednim treningom, bez poznavanja linija kretanja, bez svih onih osnovnih informacija o momčadi i su igračima, mislim da je to još i veći rizik. Što ljudi moraju znati o Glasgow Rangersima? Pa dobro, čuo sam što su rekli naši igrači, nije to više onaj klub iz prijašnjih godina i desetljeća, ali je ime poznato, respektabilno ime, nije to po igračkom kadru momčad kojoj se Osijek ne može suprotstaviti, daleko od toga. Pokazale su i ove dvije utakmice koje su oni odigrali protiv Škupija, 2-0 na Ibroxu, gdje su drugi gol postigli u sudačkoj nadoknadi vremena, dakle nije baš bilo glatko, nije bilo jednostavno, onda u revanšu 0-0 gdje su mogli i dobiti, ali i izgubiti. Rekao bih protivnik po mjeri u drugom pretkolu da se... Kojim isto tako nije počela sezona kao... Sigurno 5.-8. im počinje državno prvenstvo. Znači kasnije još nego nama, tjedan dana kasnije. Nisu zasigurno ni oni u punom ritmu, nismo ni mi. Igrački kadar nešto skuplji po Transfermarktu nego Osijek, ali ne bitno, što ne mora opet ništa značiti. 10 puta je skuplji bio PSV, pa se svi rado prisjetimo onih utakmica protiv slavnog nizozemskog kluba.
Ja osobno vjerujem da će Osijek biti u pravom, svom najboljem izdanju, jer Rangersi ipak inspiriraju kako momčad na terenu, tako i publiku na tribinama. Navijači će dati, ne sumnjam, svoj doprinos da će biti pravi vjetar u leđa. Njima je još dodatni motiv činjenica da dolazi veliki broj škotskih navijača, a to će motivirati dečke na travnjaku da odigraju utakmicu u svom najboljem izdanju, a ponovit ću, kada je Osijek takav, onda se mi imamo pravo nadati ne samo protiv Rangersa, nego i protiv jačeg protivnika. Vidjeli smo na klupskim stranicama da je počela onaj serijal takozvane Mihipedija, gdje ćeš predstavljati imena koja su dolazila na gradski vrt. Ima li većega od Steven Gerrarda? Je li ikada veće ime kročilo na gradski vrt? Pa, što se igračke karijere tiče, teško. Od svih ovih trenera koji su vodili svoje momčadi protiv Osijeka u bilo kojem susretu europskih kvalifikacija ili nekadašnjeg kupa UEFA, to je definitivno čovjek koji je toliko toga dao Liverpoolu i zabijao u finalu Lige prvaka, onda je deplasirano neke druge stavljati u isti kontekst, ali recimo zanimljiva je ta niska trenera koji su se suprotstavljali Osijeku, i Babel i Koku, koji je legenda Barcelone, Babel koji je toliko nastupa imao, a isto bio u Liverpool, evo isto, jedna zanimljivost, jedan Thorsten Fink, jedan Fernando Santos koji je sa Portugalom bio prvak Europe, a vodio je AEK protiv bijeloplavih. Mihipedija je sve ih okupila na jednome mjestu i mislim da je zanimljiv članak, evo, za ljubitelje nogometa, ne samo u Osijeku, nego i šire. Par tehničkih možda informacija za sve potencijalne posjetitelje u četvrtak. Što moraju znati, kako do karata, koliko su karte u slobodnoj prodaji, koliko su ove već godišnje, kako do njih i hoće li biti sve spremno za četvrtak? Najbolje je doći na stranicu nogometnog kluba Osijek, www.nk-osijek.hr, jer tamo je uistinu sve i temeljito i precizno napisano. Da ja ne bi neku brojku pogrešno rekao, tamo će svi zainteresirani imati priliku doznati, ali baš sve. Ono što ja želim naglasiti, najpovoljnija kupnja je kupnja godišnje ulaznice, i to neusporedivo u odnosu na cijenu pojedinačne karte za utakmicu, evo primjerice, sa Glasgow Rangersima. Još ako ste pritom i član bijelo-plavog navijačkog kluba, imate 50% popusta. I onda ono što recimo košta 200 pojedinačno, glede karte za vas, je 100. Ili uz godišnju ulaznicu, onda nije 600, nego je 300 za evropski paket i tako. Dakle, mislim da sam dovoljno jasan kolika je prednost kupovine godišnje ulaznice. A godišnje ulaznice možete svakodnevno kupiti na blagajnama dvorane Gradski vrt, da ne bude zabune. To nije ovo mjesto, ovo je portirnica stadiona Gradski vrt, nego blagajne dvorane Gradski vrt. Od 12 pa do 18 sati svakodnevno, a u četvrtak će biti otvorene i blagajne istok i zapad našega stadiona, jer će u četvrtak biti i zasigurno najviše onih koji će se interesirati glede pojedinačnih ulaznica, a isto tako i godišnjih. Godišnje možete kupiti i na dan utakmice. Tu vam izlazimo u susret. Zaista je procedura kratka. To bi se privremena neka, ja da, privremena ulaznica za taj dan u čekanju. Tako je, i ono što je bitno pritom naglasiti, jednostavniji je ulazak na stadion i nema toliko čekanja, i to je to. Henti, bog brate, how are you? Henti. Brat Henti. Daj nam brata Hentija, Dino. Da vide ljudi, odmara čovjek od treninga malo. Zasluženi odmor od treninga. Otvara se i velika zapadna tribina. Otvara se i velika zapadna tribina, jer priljev navijača će biti značajno veći u odnosu na utakmicu sa Petrokubom. Dolazi veliki broj Škota, ali neću samo govoriti o Škotima, dolazi veliki broj navijača nogometnog kluba Osijek koji žele biti potpora bijeloplavima i koji žele dati sebe u toj evropskoj priči. Uvijek se sjetimo prošloga ljeta kako je bilo divno, ta simbioza navijača i igrača. Neka bude opet. I samo još jedno pitanje za kraj. Slučajno, možda najsvježiji podatak koliko je prodano godišnji, zadnji put je bilo 1500 i nešto informacija. Ta brojka raste iz dana u dan, sada se već bližimo i onoj od 2000, prema tome jasno je da će i ljudi
povratku s mora ili iz nekih drugih krajeva sa svojih godišnjih odmora doći do blagajne i kupiti svoju godišnju ulaznicu, jer to je svima najisplativije, ali ne samo što je najisplativije. Ljudi vole kad imaju godišnju kartu i kada kažu svom legi i u svojoj obitelji, evo i mi smo ti koji su pretplatnici i koji imamo svoju kartu i ne moramo razmišljati od utakmice do utakmice o kupovini, o stajanju u redu, o čekanju i slične stvari. Šta drugo nego vidimo se u četvrtak? Vidimo se svakako. Proteklog vikenda održano je još jedno prvenstvo Balkana, ovog puta u Bugarskoj Staroj Zagori, još jedno iznimno uspješno za atletičare atletskog kluba Slavonija Žito, koji su se u Osijek vratili s jednom zlatnom i jednom srebrnom medaljom. Tim povodom razgovarali smo ovog prije podneva sa hrvatskim olimpijcem Ivanom Horvatom. U društvu smo Ivana Horvata nakon još jednog sjajnog rezultata na Balkanijadi održane u Staroj Zagori u Bugarskoj. Ivane, čestitke, još jedna zlatna medalja. Kaže mama sedma, po redu ti ni ne znaš ko je. E, hvala puno ovoga. Da, mama mi danas rekla da je sedma. Vjerovatno ne zaredom, bilo je tu i prije i bronca i srebra, tako da sam se pogubio u tim brojkama. Ali da, evo, sretan sam, vratili smo se jučer nakon napornog putovanja i okej. Kako je bilo? Iskreno? Bilo je jako čudno, znači, pogotovo nama motkašima, jako komplicirana disciplina, treba sve biti po PS-u, više manje da sve bude u redu, ali ne, nije bilo ni blizu tako, nismo stigli napraviti nijedan probni skok sa velikim zaletom, tako da i meni i dečkima je bilo jako naporno, jako dugačko, pa uzeo sam malo drugačiju taktiku, zato skakanje, krenio sam sa najmanjim zaletom mogućim na 4.80 i kako se visina penjala, tako sam ja dizao zalet. Bio prvi sa kraćim zaletom na kraju, poslije sigurice da je prvo mjesto. Uzeo sam veliki zalet, veliku motku, 5.50. Ok, pokušaj, ali bez probnih skokova nije išlo kako je trebalo. Tako da u jednu ruku sam zadovoljan, eto, prvo mjesto, u drugu ruku nisam, ali imat ćemo prvenstvo države 29.7. u Zagrebu, tako da trebalo biti malo bolje. Što je bio problem? Organizacija sama cijela priča ili? Da, tu bih volio spomenuti samo braću Pešić. Oni su Crnogorci, desetobojci, imali su problema od prve discipline do desete discipline na tom natjecanju. Puno svađanja, puno prepiranja, jedva su završili. Bez ikakvih problema, oni su svi dobili žute kartone, niko nije napravio nikakav problem. Osim sudaca. Ja sam isto dobio žuti karton. Razlog je bio što sam krenio u zadnjoj sekundi mogućoj. On je meni pokazao nešto, nisi normalan, evo ti žuti karton. Ja rekao hvala. Nadam se da neće biti na drugom skoku i to je to. Znači, bude i toga. Bude svega, bude svega. Kakva je bila konkurencija? Vidjeli smo sad da ti si osvojio zlato sa preskočenih 5.30. Niko od ostalih konkurenata nije preskočio 5.10. Je li doista konkurencija bila toliko slaba? Ili su jednostavno svi ovi organizacijski uvjeti utjecali na tu cijelu priču, na samo natjecanje? Nije bila slaba konkurencija. Bio je tu jedan dečko sa Cipra. On ima osobni 5.61, dečko iz Grčke. On ima 5.55, tako da solidni dečki, dobro skaču, viđamo se po europskim natjecanjima, tako da nije bilo do konkurencije, jednostavno kao i meni, njima isto bio problem organizacija natjecanja. Niko nije napravio veliki zalet na probnom skoku, tako da bilo je tu navlačenja konstantno, tako da nema što sad, nisam to mogu nikome objasniti, jednostavno mogu samo reći da su oni falili sa strane organizacije i tu smo mi malo zakazali. Atletski klub se ne vraća Osijek samo s tvojom zlatnom medaljom, već i sa srebrom Eli Valentić. E tako, Eli Valentić isto, svaka čast, ona je skočila 3.80, zauzela drugo mjesto među isto jakom konkurencijom. Tu su cure, više manje njih većina, imaju osobni preko 4.40, 4.15. Tako da je ona napravila odličan posao, skočila je solidno i vraćamo se sa dvije medalje. I volio bi naravno spomenuti Saru Aščić, 180 u visu, za nju fantastičan rezultat. Za malo je skočila 184, tu sam ja bio izgubio glas kad smo navijali, ali ovoga, naravno, svi troje ćemo imati priliku na prvenstvu države 29.7. popraviti. Ostavimo onda tu Balkanijadu iza vas, očito nisu baš tolika dobra iskustva kako budu nekada. Prvenstvo Hrvatske, sam si rekao, 5.76, rekord Hrvatske, neki pogled u budućnost, očekivanja. Kako si zadovoljan treninzima, što te sad očekuje osim?
dijela ovog? Treninzi su solidni, dobio sam nedavno nove motke, duže motke s kojima radim na treningu. Sad je bio plan upravo na ovom natjecanju njih koristiti, ali evo, da se ne vraćamo opet za kazanje sa organizacijom i to nije omogućilo. U Zagrebu će biti uvijek naravno bolji uvjeti zato što su to ipak naši ljudi, oni znaju šta rade, kao i do sada svaki put je bilo ok. Poslije toga prvenstvo Europe od 8. do 12. 8. smo tamo. Naravno tamo treba uzeti najveće, najtvrđe motke, dati 100% snage, volje, napraviti dobar rezultat. Poslije toga će biti par mitinga, čisto ono iz gušta, naravno Hanžek, tu ću završiti sezonu. Nadam se ponoviti onu 2016. sa preko 5.70 i treba biti ok sezona. Pratimo te i dalje, hvala ti i sretno. Hvala vama. Zadaća je nas, medijskih djelatnika, nekako biti što aktualni, no i podsjetiti vas na trenutke i sadržaje u kojima smo svi mi proteklih dana iznimno uživali. Pa tako u prvom dijelu naše iduće priče pogledajte još jednom doček vatrenog heroja, a potom i ekskluzivan razgovor s našim vatrenim Domagojem Vidom. Video koji je na YouTube-u pogledalo već gotovo 30.000 ljudi. U nastavku priče poslušajmo i Marija Mihića, njegov komentar na održano prvenstvo, kojeg za ovu priliku nećemo nazvati Mihom, već Nostradamusom, a vidjet ćete i zašto. Već uobičajeni prizori posljednjih dana, samo ovaj put u kadru nisu Zagrebačke, već Donjomiholjačke ulice. Tisuće navijača iz Miholjca i svih dijelova Slavonije i Baranje, pa i susjednih zemalja, stigle su na doček svog heroja, Domagoja Vide. Ko je Vida? Odakle vam to? Naravno da ne prestaje, ponosni smo na njega. Ne znam što bi drugo rekao, jednostavno ponos je na njega nevjerojatan. Kumovi ste? Krizmeni kumovi, roditelji naši. Kakav je Domagoj? Pa evo, ovakav kakav je i na terenu, kakav je na televiziji, takav je i u privatnom životu. Znači, beskompromisan i lud i bečar. Tako je, ali i širokog srca. Došli smo ga pozdraviti jer ovo je povijesni trenutak. Ne događa se svaki dan da smo drugi na svijetu i Domagoj stvarno je dao je sve od sebe, nema. I pravi je. I da Donji Miholjac ima vice prvaka svijeta. Tako je, pravi Miholjčan. Poznajete ga od malena, kakav je bio kao dečko? Ma izvanredan je bio dečko, tata mu kaže da je bio nestašan. Ne, on je jako dobar dečko, on je kao pamuk, žalostiv za ljude, on voli ljude. A Vida ko Vida ne može razočarati niti na terenu, niti van njega. Nema se puno šta pričat. Bez vas ne bi bilo ovoga, bez nas ne bi bilo Hrvatske. Tako da uživajte u ovom trenutku i nadam se da ste svi sretni i ponosni na nas. Jedini koji je ovog poslijepodneva morao bježati bio je upravo Domagoj Vida, čak i kada se nakratko zaputio do obiteljske kuće da se osvježi i preodjene. Ne znamo kako je bilo Beatlesima na vrhuncu njihove slave, ali Vida je sve stoički podnosio, potpisujući na stotine zastava, lopti, kapa i dresova. Uspjeli smo i sin i ja. Odakle hvala Bogu, iz Belišća. Iz Belišća, došao tako. Ovdje samo zbog našeg domaga. Naravno. Poruka njemu i svim vatrenima. Poruka njemu samo tako nek nastavi, stvarno je naš heroj. Njegove borbe su iznimne. Potpis od Vide. Na dres ti se potpisao, a? Da. Jesi sad sretan? Jako. Koliko si ga dugo čekao? Puno, jako. Jel ti on najdraži igrač u reprezentaciji? Je. A što reći?
mislim, nemam riječi, ovaj. Preponosan sam na sina, na sve što je napravio. Jeste li očekivali da ćete ikad imati ovakav, doček ovakvu navalu na vašu obiteljsku kuću? Nisam i zahvalio bi se svima koji su došli. Burazeri su tu, vidi se na koga je. Vidi se na koga je, na vas je, prenijeli ste mu očito taj nogometni gen, do duše vi ste bili napadač, on je obrambeni igrač. Ali evo veze ovaj, ali karakter je Vidov. Domagoja Vidu upoznao sam prije 8 godina, pri snimanju jednog amaterskog navijačkog video uratka. Možda mi upravo ta činjenica pomogla da nam nakon višesatnog ludila Domagoj otvori vrata svog doma i pokloni dragocjene minute. Vedran Jugović tada je, nevjerojatne li simbolike, nakon ruke na poljudu nosio dres Francuza Anrija, a Vida... Ideš ko metak. Idem ko metak i ti si bome išao ko metak, ali sam te uspio izbjeći. Dobro da si me izbjegao, je bi bio KBC Osijek. Da, možda onda nisi još bio kvalitetan stoper ko danas, zafrkavam te. Evo, u međuvremenu što se dogodilo? Dogodilo se to da je jedan karijeru završio, ono što bi se reklo, u niže razrednom vratniku, a drugi je viceprvak svijeta, svaka čast. Hvala puno i lijep pozdrav svim vašim gledateljima i hvala vam od srca, bez vas navijača, gledatelja, Hrvata, mi ne bi dogurali da ovdje. Kakav je osjećaj? Ponijeto srebro oko vrata, jeste li bili malo tužni? Činio si mi se jedan od najneutješnijih tamo na terenu. Jako mi je bilo teško nakon zadnjeg sučevog zvižduka, priželjkivali smo, vjerovali smo u to da ćemo svoje zlato, ali na kraju to nismo uspjeli. I najviše sam razočaran zato što nismo donijeli to zlato kući. Ali na kraju onda kad prođe malo vremena, kad pričaš sa suigračima, kad pričaš s ljudima, kad vidiš taj cijeli ponos, zapravo je najveća pobjeda u svemu ovome što smo mi ujedinili naš narod. Narod je disao kao jedno i to je najveća pobjeda. To se moglo vidjeti na ulicama glavnog grada jučer. Ako je tamo bilo 500.000 ljudi, ovdje u Mihovicu je bilo bar 5.000. Pa bilo je stvarno jako puno ljudi, stvarno nisam očekivao ni ono u Zagrebu jučer, a pogotovo ni ovo u mom Mihovicu. Hvala svim ljudima iz bilo koje kraja Slavonije, odakle su već došli, čuo sam da su došli iz Bosne, iz Mađarske, čak i iz Srbije, neki su došli da im se potpišem na majicu. Hvala im puno, to nas čini sretnima, ponosnima i na kraju zbog njih i igramo nogomet i zbog njih ginemo na terenu. Jučer ste Dalić tamo držao za gaće, danas nije bilo potrebe za tim, ali kako si živ, čovječe? Skoro sam danas pao skočio, bilo mi je malo teže danas ovdje, ali eto, ne znam, kažu da imam duraselke u sebi, pa onda mogu. Takav sam od rođenja, mama i tata kažu da sam vragu iz torbe ispao, ali eto, Bogu hvala, samo da sam ja živ i zdrav i svi mi, tako da ima snage uvijek, pogotovo kad dođeš, kad vidiš ovakve predivne ljude, kako biti tužan, kako biti pokiso, kako biti umoran, nema. To ti daje dodatnu snagu. Što bi se reklo, ali to doista sad ne zvuči i nije floskula srebro zlatnoga sjaja. Je. I opet ću ponoviti, zlato sjaj zato što opet smo ujedinili taj narod, jer to je najveća pobjeda. Jer da smo donijeli zlato kući, bilo bi ono zlatno i sve, ali ne može ovo niko platiti. Ovaj doček, ove ljude, ove emocije, strašno, te suze, radosnice, hvala još jednom svima od srca i nema tu nekih prevelikih riječi. Samo kratak pogled u budućnost, pošto znam da vjerojatno ti je sad u glavi još sto drugih stvari. Navodno se Liverpool interesira, ali vjerujem da bi i navijače Osijeka zanimalo. Bilo ih je dosta danas ovdje, imali smo priliku vidjeti. Da. Hoće li te vidjeti možda pred kraj karijere u Osijekovom dresu, a prije toga možda u Liverpoolovom, zajedno u tandemu sa Lovrenom, kao i na svjetskom? Pa ja sam došao prije 6 mjeseci tek u Bešiktaš. Stvarno je lijepo i meni i moje obitelji u Istanbulu. Istanbul je prekrasan grad, Bešiktaš je jako velik klub. Ima lude navijače, najluđe u Turskoj. Jako mi je lijepo. Možda nisam na početku igrao toliko koliko sam priželjkivao, ali igrao sam. Ne može se reći da nisam igrao. Čak sam i gol zabio protiv najvećeg rivala. Lijepo mi je tamo. Želim tamo napraviti neke velike stvari prvo i tamo ostaviti traga da me i tamo pamte, a ne za 6 mjeseci pobjeći. Ali ako klub odluči i ako se bude morali rastati,
To će nažalost biti tako, ali kažem, moje prve misli, moje želje su da ostavim traga u Bešiktašu u Turskoj, pa onda ćemo vidjeti. Osijek? Osijek isto tako, ne mogu tu puno reći, još imam tek 29 godina, ima još vremena za mene da napravim velike stvari i ako Bog dao Ligi prvaka i to, ali ide i Evropsko prvenstvo, Liga nacija. Velika su očekivanja, sad znate jesu, da je sad... Normalno da su uvijek, kod nas uvijek velika očekivanja. Ali sad posebno. Da, tako da sad sam skoncentriran za to i nažalost svi znamo kakva je situacija u našoj državi, tako je u HNL-u, nije to baš na tom nivou na kojem bi trebalo biti, ali nadamo se da će i ovaj naš veliki uspjeh potaknuti, pokrenuti neke druge reakcije, bolja vremena za hrvatski nogomet, a pogotovo za hrvatski narod i državu, da ljudi ovoga krenu konačno na bolje. Te možda navijači Osijeka mogu očekivati u četvrtak na stadionu, igramo sa Moldavcima, uzvrat? Pa lako pretkola. Moguće, neću ovoga odati sve tajne, jer onda će opet biti ovako ludilo, ali ja se nadam da ću uhvatiti vremena doći. Koliko si spavao, evo iskreno, za njih 3-4 dana? Slabo. Sve skupa. Sve skupa, ako sam 7 sati u 2 dana, onda je dobro. Ali Duraselke drže i dalje. Je, pa mora se. Takvi su dani. Jedva čekam doći u Istanbul da se odmorim od svega. U Istanbul čovjek ide da se odmori. Da. Ti si naš ponos, ti si naša dika. Slavonska, Bečarska, ti si naš kralj, kao što kaže ova majica. Hvala puno. I hvala ti što si izdvojio vremena za nas, znam kako je ludan bio. Hvala vama puno i još jednom hvala svim navijačima, šalju vam pusu. Vidjeli smo sad kako je Donji Miholjac dočekao svog Domagoja Vidu, vidjeli smo naravno i kako je cijela Hrvatska dočekala naše Vatrene u ponedjeljak, više od pola milijuna ljudi na ulicama. Predivno nešto, evo čovjek koji inače popratio sva svjetska i europska prvenstva ono za 20 godina i baš ovo nisi bio u prilici. Pa ako sam ja bio taj kotačić u cijeloj priči koji je trebao izostati, evo svečano ću obećati da neću više gledati ni jednu utakmicu hrvatske reprezentacije, samo nek se nacija veseli i neka bude sličnih dočeka poput onoga u Zagrebu ili u svim drugim gradovima i mjestima gdje su se veselili ljudi sa našim nogometnim herojima koji su zaista napravili sjajan posao na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Da podsjetim naše gledatelje, gostao si kod nas na Osječkoj televiziji u jednoj emisiji uoči samog svjetskog prvenstva i ponudio sam ti zapravo onu prognozu sve od grupne faze pa do samog kraja. Finale Marija Mihića Mihe je bilo Francuska, Hrvatska, pobjednik je nažalost, pobjednik je bila Hrvatska, a najbolji igrač prvenstva je bio Luka Modrić. Pa mislim, ako ovo nije poznavanje nogomet, ja ne znam šta je. Pa vidi, ti si bio prilično zahtjevan u toj emisiji, išli smo uistinu od skupine do skupine, osmina finala, četvrt finale, polufinale, dakle nije bilo ono ajde prognoziraj tko će igrati u finalu, kako to obično biva, iako bi ja i tada u tim okolnostima rekao vjerovavši u Hrvatsku da će to biti naša nacionalna vrsta. Drago mi je evo, da sam pogodio finaliste, nije mi drago da sam pogriješio pobjednika u tom finalu kao što nikome nije drago, ali smo svi ponosni na ono što je Hrvatska odigrala. A u Luku Modrića sam zaista vjerovao da će biti ovo njegovo prvenstvo. On je bio toliko gladan uspjeha sa reprezentacijom, toliko motiviran da se na njemu i kroz pripreme očitovalo da on mora voditi našu reprezentaciju do nečega velikoga. A to veliko je u svakom slučaju finale svjetskog prvenstva, povijesni doseg naše nacionalne momčadi. Ali Hrvati ko Hrvati. Reklo bi se, završilo svjetsko prvenstvo, pozdravili smo naše heroje i već su krenule priče. Oko nastupa Thompsona na dočeku, oko budućnosti Zlatka Dalića, ne bi bili mi da nešto ne moramo. Pa dobro, takvi smo. Takvi smo u svakom slučaju, kako se znamo veseliti, tako znamo biti podrugljivi, tako znamo biti cinični, komentirati sve i svašta. Kako ima 4 milijuna izbornika, tako ima i jako puno onih koji... Društvenih komentatora. Da, koji se čak i nisu veselili ovakvome uspjehu i ne bi ja to sad dovodio na nekakvu razinu komentara da i ja sad moram takve komentirati. Ali evo mogu nešto reći na temu
i tog dočeka, pa i izbora onih koji su se pojavili i u autobusu i na pozornici. Ja mogu nekoga slušati ili ne, mogu nekoga favorizirati kao i svaki drugi građan Republike Hrvatske, ali ću svakako respektirati želju onih zbog kojih smo se mi tamo okupili. Ako oni kažu da je to Kičo Slabinac, to je Kičo Slabinac, ako oni kažu da je to Thompson, onda je to Thompson. To je njihova želja. I ne vidim razloga zbog čega se takva neka gungula oko toga stvorila. Thompson je tamo pjevao pjesmu koju pjevamo svi mi kada gledamo hrvatsku reprezentaciju i kada smo na dočeku hrvatske reprezentacije. Imali ljepše pjesme od Lijepali si zapravo za navijački puk. Dobro, malo smo se sad odmakli od ovih sportskih tema, pa ajmo jedan mali kratak pogled u budućnost. Što sad, spominje se nacionalni stadion, spominje se oporavak cijele države, posebno domaćeg nogometa. Uslijed ovog uspjeha nacionalne vrste, očekuješ li ti tako nešto? Borna, uđi u auto slobodno, nećeš ti smetat nama. Borna, kako glava? Glava? Evo, idem na pregled. Ideš na pregled? Je rupa u glavi ili? Molim? Rupa u glavi ili? Je velika. Za četvrtak spreman, da zabiješ još jednu glavu, može. Kapetan će biti spreman, u to nema dvojbe. Zato njega nismo ni pitali. Apsolutno. Vidjeli smo da je spreman zabije gol čovjek. Nakon što... Uz ovaj zvuk, koji će biti popratno, kao podloga ovom našem razgovoru. Da se vratim na reprezentaciju, na Dalića, na stadion. Kad ćemo materializirati pravi sportski uspjeh ako ne sada? Kada razgovarati o izgradnji nacionalnog stadiona ako ne nakon svjetskog prvenstva gdje si bio vice prvak? Kada sve to skupa ne oplemeniti nego u okolnostima kada Hrvati u domovini i svi oni raseljeni naši sunarodnjaci diljem svijeta svakodnevno pričaju o vatrenima, o ovoj generaciji koja je osvojila srebro. Dakle, ima tu prave podloge i baze da bi se radilo i ne samo promišljalo, nego i ozbiljno poradilo na temi izgradnje nacionalnog stadiona. Mi dođemo... Hrvatskoj treba nacionalni stadion. Mnogi su protivnici te priče, više su za onu priču. Ja čak... Ajmo obnoviti postojuću infrastrukturu, da. Pa nek Hrvatska igra po cijeloj Hrvatskoj. Nisam protivnik uopće ni takve ideje. Ne bih ni možda rabio termin nacionalnog stadiona, ali Hrvatskoj su potrebni stadioni na kojima će igrati reprezentacija Hrvatske. Mi dođemo u Moldaviju, znači u Moldaviju. Ja se sjećam kada je bio Ždrije pa izvučeš u pretkolu Europske lige Petroku, pa ljudi gledaju, pa to ne preskočiš. Mi dođemo na stadion gdje se postidimo kada iste ljude ugostimo Zimbro, u gradskom da, 10 i nešto. Vrtu ili ne samo gradskom vrtu, nego da su došli na bilo koji drugi stadion u Hrvatskoj. Kako ono izgleda po komforu, kako izgleda po urednosti, kako izgleda općenito infrastruktura u Moldaviji, jel tako? Najsiromašnijoj zemlji u Europi, jel tako? Znači, trebaju nam stadioni. 2020. Osijek će imati jednu pravu, lijepu, vrlo funkcionalnu sportsku arenu i sigurno jedan pravi stadion treba i u Zagrebu. U Maksimir se utuklo toliko novaca, mogao je biti Wembley. Da. S obzirom na uloženo. Dva, ne znam zbog čega je još uvijek sa epitetom ružnog pačeta. Da, mogli su ona dva plava vulkana svoje izgraditi. Infrastruktura je jedna stvar, igrački, pogled u igračku budućnost reprezentacije, izvjesno je da će se mnogi igrači oprostiti. Pred nama je Liga nacija, imamo li nekog novog Luku Modrića, nekako se najviše on spominje u tom kontekstu? Pa ja nisam siguran da će Luka završiti svoju igračku karijeru. Luka je tip koji voli nove izazove, onih doduše u životu ima na pretek i netko će reći nakon što je toliko toga osvojio, nakon što je dočekao ovo i sa reprezentacijom, što mu je novi motiv. Ja mislim da on razmišlja i o tomu da dok ga reprezentacija treba da on bude na raspolaganju. Da on bude na raspolaganju i zbog onih igrača koji će ući u hrvatsku nacionalnu vrstu i kojima nema većeg idola od jednog prvaka Europe u klubskom nogometu i vice prvaka svijeta kada govorimo o nacionalnim timovima. Znači za ovu igračku budućnost se ne treba brinuti?
Pa ne vjerujem da se treba brinuti. Ja osobno nisam zabrinut. Hrvatska ima puno kvalitetnih igrača. Hrvatska je u svom kadru među 23-icom u Rusiji imala i dosta mladih igrača koji će zasigurno barem još 7-8 ili 10 godina. Gdje su tek ovi koji dolaze, koji su bili ozlijeđeni, Krovinović, Majer? Tu smo mi nepresušan izvor i nije to samo floskula, to je uistinu činjenica. Pogledajmo u kojim klubovima igraju reprezentativci Hrvatske, ne samo oni od 27 pa do 30 i nešto godina, nego i oni puno mlađi. Pogledajte kakav transfer je ostvario Duje Čaleta Car, kakav će transfer ostvariti Ante Rebić sljedećih dana. Ima tu mladića koji dolaze, Bradarić ide u jaku talijansku ligu, bit će tu kadra ponovno. Da li će to biti razina finala svjetskog prvenstva? E sad, mi Hrvati ćemo možda sve ispod toga smatrati neuspjehom. Možda tako? Bude ako ti ne budeš bio na tom prvenstvu. Ja sam se svečano već obvezao da neću biti. Ako vidim da smo prošli skupinu, ne pada mi na pamet da idem možda bilo gdje se igralo. Hvala. Nema problema. Hvala i tebi. Još jednom čestitke našim vatrenima, Ivanu Horvatu, Eli i Valentić i naravno Bijeloplavima. Puno sreće ovog četvrtka. Bilo bi to sve u ovom Sportikosu. Budite ponovno s nama za tjedan dana.